i Velike Britanije i Irske, SAD-a, a ove godine ćemo, eto, zahvaljujući potpori Gradskog ureda za zdravstvo i gradonačelnika, osvijetliti naše fontane. Prije niste bili o tome informirani, o tom događaju, zato što sve to je ovisilo nekako o vremenskim prilikama, za koje do zadnjeg trenutka nismo znali da li će biti to izvedivo ili ne. Danas smo ujutro dobili potvrdu da fontane će biti osvijetljene, te vas ja i ovim putem pozivam da nam se pridružite danas u 19:30 tamo. Isto tako sada nam se trebala obratiti kratko predsjednica Hrvatskog logopedskog društva, profesorica Draženka Blaži, međutim zbog preopterećenosti sustava jednostavno ona nije mogla ući. Šaljem vam velike pozdrave svima ispred Hrvatskog logopedskog društva, čestita kolegicama na predavanju koje će imati i zapravo nas u potpunosti podržava i pruža podršku. Eto, pa ćemo sad polako krenuti sa predavanjem. Prvo predavanje, kao što ste vidjeli prema programu, psihoemocionalne i socijalne posljedice razvojnog jezičnog poremećaja u adolescentnoj i odrasloj dobi, održat će naša izvanredna profesorica, doktorica znanosti Jelena Kuvač-Kraljević, profesorica odsjeka za logopediju Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta. Profesorica Kuvač-Kraljević je nositeljica predmeta razvojni jezični poremećaji, logopedska dijagnostika te jezične teškoće dvojezične djece. Također je autorica na desetke znanstvenih radova upravo o razvojnom jezičnom poremećaju i suautorica nekoliko jezičnih testova koji su upravo za procjenu sposobnosti djece s razvojnim jezičnim poremećajem. Članica je Child Language Committee, svjetske organizacije logopeda, te glavna inicijatorica i glavna organizatorica i pokretačica zapravo podizanja svijesti o razvojnom jezičnom poremećaju u Hrvatskoj. Te ja dajem riječ našoj dragoj profesorici Kuvač-Kraljević. Evo, lijep pozdrav najprvo svima vama koji ste uspjeli ući u ovaj sustav. Online predavanje su i nama još uvijek novina i izazov. Ja sam dobila upravo poruku da 512 ljudi čeka ulazak. Mislim da to nažalost neće biti moguće jer sustav ne može istrpiti toliku brojku, ali vjerujem da sljedeće godine u ovo vrijeme ćemo se mi ponovo uživo okupiti u puno većem prostoru nego od naše predavaonice Plitvice kako smo išli prošle godine i da ćemo definitivno nastaviti sa obilježavanjem ovog dana. Evo, ja ću danas, kao što je najavljeno, govoriti nešto o mentalnom zdravlju kod djece sa razvojnim jezičnim poremećajem. Zašto smo se mi ambasadorice odlučile za ovu temu? Pa prošli tjedan se obilježavao dan mentalnog zdravlja, pa smo nekako i u dogovoru sa svjetskom organizacijom koja promovira svjesnost o razvojnom jezičnom poremećaju, a čiji je član i prošle godine postala Hrvatska i naše logopedsko udruženje, smo nekako pokušali integrirati onda te dvije teme i pokušati danas nešto progovoriti daleko više od samoga jezika i komunikacijskih teškoća koje ova djeca imaju i od poremećaja čitanja i pisanja i teškoća učenja. Zapravo bi trebali puno više govoriti o posljedicama koje razvojni jezični poremećaji ostavljaju u životu osoba koje se s time suočavaju. Kao što znate, razvojni jezični poremećaji su cjeloživotno stanje, znači nije nešto što se možemo izliječiti od toga, nije nešto što je s godinama prolazno, nego se naprosto manifestacije jezičnog poremećaja s obzirom na kronološku dob, akademska i profesionalni razvoj pojedinca definitivno mijenjaju. I zato je ovdje i u ovom desnom donjem kutu i slika koju je naša organizacija za promoviranje, svjetska organizacija za promoviranje svjesnosti o razvojnom jezičnom poremećaju stavila na svoju mrežne stranice. Znači, upravo sa naglaskom što se događa sa socijalnim, emocionalnim razvojem djece i kako to utječe općenito na njihovo ponašanje. Ono što bi ja prvo najbitnije istaknula, to su nekakva ranjiva ključna razdoblja u razvoju bilo kojeg djeteta i djece koje se ne suočavaju sa teškoćama u razvoju, znači i uredne djece, pa razvojna psihologija navodi nekoliko ključnih momenata. Jedan od najbitnijih je upravo u 5. razredu, znači u ovom srednjem razdoblju osnovnoškolskog obrazovanja. U tom trenutku djeca puno više imaju želju biti naravno društveno prihvaćena. To ne znači da djeca ne uspostavljaju prijateljstvo, druženja u godinama
prije 5. razreda, ali naprosto ta prekretnica u 5. razredu donosi zaista jednu puno drugačiju društvenu osviještenost djece. Drugo ključno razdoblje koje se ističe, to je adolescentsko razdoblje, znači ona tranzicija iz djetinjstva u svijet odraslih, odnosno tranzicija iz jednog obaveznog i sigurnog osnovnoškolskog okruženja u razdoblje vlastitih nekakvih životnih odluka, kada dijete samo mora već uz pomoć naravno obitelji donijeti odluku, a gdje dalje u srednjoškolskom obrazovanju, kakav će biti daljnji akademski, profesionalni njegov razvoj. I ono što literatura naglašava, da se procjenjuje da čak 50% svih teškoća u odrasloj dobi zaista imaju svoj onset, znači početak upravo u adolescentskom razdoblju. Ja ću ovdje staviti jednu malu digresiju i sjećam se predavanja profesora Petanjeka na alumnijima u udruzi alumnija nas na ERF-u prije par godina, kad je pokazivao uopće neurokognitivne domene u razvoju djeteta i rekao kako smo mi svi najviše usmjereni na malo dijete, da ono ne padne, da se ne udari i tako dalje, ali da zaista najveće neurokognitivne promjene se događaju u adolescentskom razdoblju i da bi baš na to razdoblje trebali svi biti najviše osjetljivi. Ono kako djevojčice proživljavaju adolescenciju su upravo internalizirane poteškoće, odnosno svoje probleme u odrastanju više pokazuju sa emocionalnim obilježjima, dok dječaci su više skloni eksternaliziranim oblicima ponašanja, kao što je na primjer hiperaktivnost. Mi danas ne možemo se maknuti i od teme vršnjačkog nasilja, odnosno od bulinga, i tu istraživanja vrlo jasno klasificiraju 4 vrste fizičkog nasilja. Naravno, nije svako nasilje koje se u školskom okruženju događa zaista nasilje. Da bismo nešto nazvali vršnjačkim nasiljem, onda su potrebna 3 elementa biti zabilježena u takvom ponašanju. To je zaista jasna namjera da nekome stvarno namjerno želite učiniti nešto loše, da se ta namjera učestalo pojavljuje i da ona traje jedno dulje vremensko razdoblje. I upravo sa takvim obilježjima mi danas klasificiramo 4 vrste vršnjačkog nasilja. Prvo je fizičko nasilje, znači udaranje, guranje, nakon toga je verbalno nasilje, prijetnja, davanje nekakvih neprikladnih imena, ruganje djeci, omalovažavanje međusobno. Cyberbullying ili virtualno nasilje je ono nasilje koje se događa sve više danas u virtualnom okruženju, znači dostupnošću interneta, i relacijsko ili socijalno nasilje, kao što je širenje, puštanje nekakvih netočnih glasina samo kako bi se osobi zaista naštetilo. Ovo relacijsko i socijalno nasilje također se očituje i kroz namjerno isključivanje osobe iz društva, neprihvaćanje u društvo, i zapravo se smatra da je relacijsko ili socijalno nasilje najtežim oblikom vršnjačkog bulinga, nasilja koje se događa, a daleko manje pozornosti poklanjamo upravo njemu. Što se događa sa nasiljem općenito kod djece s bilo kojim komunikacijskim poremećajima? Pa zapravo su sva djeca sa komunikacijskim poremećajima imaju 2 puta više šanse da budu žrtve nasilja, neovisno znači o komunikacijskom svom poremećaju. Danas u literaturi najviše podataka je upravo izvješteno na djeci koja mucaju i istraživanja tu pokazuju da čak 80% djece koja imaju netočnosti u svom govorenju su izvijestili da su bile žrtve nasilja. Znači, daleko manje znamo što se događa o nasilju nad djecom sa drugim komunikacijskim teškoćama. Zanimljiv je podatak da kad su istraživanja bila usmjerena prema njihovim vršnjacima, urednim govornicima, kad su pitali tu djecu kako oni vide djecu koja mucaju u školskoj dobi, uredni govornici su rekli da takva djeca uopće nisu popularna i da oni već od malena znaju da će najvjerojatnije takva djeca, zato što nisu popularna, biti žrtvama nasilja. Za djecu sa specifičnim teškoćama učenja i literatura učestalo izvještava da su najčešće oni žrtva fizičkog nasilja. Znači, vrlo često ih se tuče, gura, znači fizički zlostavlja, dok recimo primjerice djeca sa jezičnim teškoćama, ali pretežito na onome dijelu pragmatike ili djeca koja se nalaze na spektru autizma, često se percipiraju u društvu kao tužibabe, jer učestalo informiraju školsko osoblje o kršenju nekih pravila koje čine druga djeca. Znači, taj njihov problem prihvatiti što je društveno prihvatljivo, neprihvatljivo, imati inhibiciju da ne izvještavate uvijek o nekim neprikladnim oblicima koji se događaju u školskom okruženju,
su zaista problemi za djecu sa pragmatičkim poremećajima, jer ne mogu uvidjeti da nije nužno svaki put izvijestiti o nekom lošem ponašanju u razrednom okruženju. Što u cijeloj toj priči čine djeca urednog razvoja? Djeca urednog razvoja, a mislim da bi to i svako od nas trebao pogledati kroz sliku samoga sebe, mi se uvijek pokušavamo identificirati sa onima koji su nama slični. I zaista u svoju socijalnu interakciju i uopće u obilježje prijateljstva najčešće uključujemo one osobe koje su vrlo, vrlo nama slične. Bilo fizički, bile mentalno, bile sa promišljanjima, sa stavovima, s nekim vrijednostima koje proklamiraju i tako se djeca zaista od malena događaju. Znači ona preferiraju interakciju sa drugom djecom koja su vrlo slična njima i koja su urednog razvoja. Vrlo otvoreno djeca od malena izražavaju da nemaju veliku sklonost zaista se družiti sa djecom koja imaju nekakve posebne potrebe. Ali ono što istraživanja strašno naglašavaju, da upravo taj nedostatak vršnjačke zaštite je jedan od glavnih razloga zašto su naša djeca koja imaju bilo koji oblik komunikacijske poteškoće najčešće jesu žrtve nasilja. Što daje vrlo jasni apel utjecaju obitelji, školskoga, vrtićkoga okruženja u razvijanju zaista tolerantnosti u društvu i učenja djeca od malena da smo svi različiti i da tu različitost itekako treba njegovati i poštivati i da djeca trebaju stvarati empatiju, emocionalnu sklonost prema onima koji su zaista drugačiji od njih sami. Sad nešto specifičnije o tome što se događa sa djecom sa razvojnim jezičnim poremećajima. Ja, nažalost, ne mogu iznijeti podatke iz hrvatskog konteksta. Ovom temom se kod nas apsolutno niko nije bavio. Adolescenti ili odrasla djeca starije kronološke dobi u osnovnom obrazovanju, nažalost, nisu u fokusu naših istraživanja, ne zato što mi to apsolutno ne želimo, nego iz razloga što niti nacionalno ne prepoznajemo važnost zašto je bitno kontinuirano pratiti djecu sa razvojnim jezičnim poremećajima, pa čak i sa drugim komunikacijskim poremećajima. I nažalost, evo što kažem, mi nemamo podataka što se događa sa emocionalnim i psihološkim i socijalnim razvojem naše djece na koju smo najviše usmjereni u vrtićkom i ranom školskom razdoblju. Stoga podatke koje ću iznijeti uglavnom su iz studije Velike Britanije, ali dobar dio tih podataka zaista može biti primjenjiv i u hrvatskom kontekstu. Pa evo, jedna od najznačajnijih radova, odnosno autora koji su se bavili ovom temom je definitivno Gina Conti Ramsden i njezina manchesterska skupina, koji su i dan danas već 20 godina prate djecu sa razvojnim jezičnim poremećajima, znači prate oko 200 obitelji u kojima su njihova djeca imaju, jedno dijete ima razvojni jezični poremećaj. Ta studija je znači započela prije 20 godina, ima kontinuirano istraživačku financijsku podršku sa razine države i zahvaljujući tome Gina Conti Ramsden dobila je jako puno podataka o tome kako djeca sa razvojnim jezičnim teškoćama funkcioniraju u različitim aspektima njihovog razvoja. Pa evo, jedno je od zaista odličnih studija koje je ona napisala sa Keith Durkinom 2010. godine, ona se bavi aspektom prijateljstva. I kaže u tom svom radu da ono zašto nam je prijateljstvo bitno je upravo što sam rekla, znači naše vlastito individualno uspoređivanje, društveno uspoređivanje. Prijateljstvo nam je potrebno da bismo mogli razmjenjivati informaciju, iskustva, da dobijemo društvenu podršku za naša neka razmišljanja i djelovanja i naravno u konačnici upravo kroz prijateljstvo mi uvježbavamo socijalne vještine. Znati kako izraziti neku svoju potrebu u svom krugu prijatelja, kako biti empatičan prema nekim boljkama svoga prijatelja, zaista se događa u socijalnom interakcijskom okruženju. Prijateljstvo je izravno povezano znači sa slikom o samome sebi, sa svojim samopoštovanjem i dobrostanjem, što znači da svako dijete koje uspije stvoriti ne toliko količinski puno prijatelja, nego kvalitetnih prijatelja, kvalitetnih prijateljskih veza, zaista takav odnos je u izravnoj vezi sa njegovom vlastitom slikom kako dijete sebe procjenjuje. U istoj toj studiji, znači njihov cilj je bio ispitati kako djeca sa razvojnim jezičnim poremećajem od vrtićke dobi sklapaju prijateljstva i pokazali su
da naravno upravo iz razloga što su jezik problematičan djeci sa razvojnim jezičnim teškoćama, ta djeca puno rjeđe stupaju u konverzaciju i pozitivnu interakciju. Mi prijateljstvo ne možemo ostvariti ako nismo osigurali da smo spremni ući u jednu verbalnu raspravu, ako nismo spremni na socijalno, pozitivno jedno okruženje. I što se događa sa manjkom jezika i jezičnih vještina? Djeca takva puno slabije stupaju u konverzaciju sa drugom djecom. Posljedice te manje konverzacije nije samo manje sklapanje prijateljstva i neimanje prijatelja, nego su posljedice puno dalekosežnije u tom smislu da ta djeca ne mogu više biti osjetljiva na druge, jer tu empatičnost, osjetljivost na potrebe drugih zaista razvijamo kroz prijateljstvo i kroz verbalnu interakciju. Djeca su manje odgovorljiva na neke verbalne situacije jer naprosto njima nisu izložena i ne znaju kako reagirati na različite verbalne izazove u kojima se nađu i u konačnici manje daju društveno prihvatljivih nekakvih odgovora. Iz istog razloga, da biste mogli adekvatno društveno reagirati, vi morate biti aktivnim sudionikom različitih verbalnih situacija. Ono što je izravna posljedica nedostatka ove vršnjačke konverzacije, odnosno pozitivne interakcije, manje odgovorljivosti na različite društvene situacije, su upravo to da su adolescenti sa razvojnim jezičnim teškoćama manje opremljeni, imaju manje prijatelja, nemaju dobru kvalitetu prijateljstva, manje su uvježbani u tim vještinama kako doći do prijateljstva, kako ući u konverzaciju sa svojim vršnjakom, kako stvoriti i kako sudjelovati u jednoj pozitivnoj socijalnoj interakciji. I u konačnici sami iskazuju strašno veliku nesigurnost. Čim ste nesigurni, niti potencirate, niti ulazite u takve verbalne situacije. U istom radu, vrlo zanimljiv podatak i jako bitan podatak za nas logopede, Ginu Conti i Ki Durkana je strašno zanimalo koliko jezik i ekspresivni i receptivni i sama pismenost su povezani sa prijateljstvom. I oni su u studiji pokazali da samo 7% varijable prijateljstva može se objasniti jezikom. Znači, jezik jako malo pridonosi prijateljstvu. Ono što je puno bitnije za razvoj prijateljstva su obilježja ponašanja, znači s kakvim mi obilježjima ponašanja ulazimo u socijalnu interakciju, jesmo li tolerantni, pokazujemo li empatiju, jesu li naši verbalni odgovori socijalno-društveno prihvatljivi, znači sve ono što sam prethodno rekla. I još bitnija stvar koju oni naglašavaju, to su prosocijalna ponašanja, odnosno naša težnja i naša spremnost da mi pomognemo svome prijatelju. Znači, ta dva obilježje ponašanja i prosocijalnog ponašanja puno više pridonose varijabli prijateljstva. Puno više osiguravaju da će bilo koje dijete ostvariti zaista prijateljske odnose. Znači, jezične teškoće same po sebi ne dovode do zakidanja prijateljstva. Međutim, jezične teškoće osiguravaju ova obilježja ponašanja i prosocijalnog ponašanja. Znači, ono što sam rekla, ako dijete ne zna kako potaknuti verbalnu situaciju, kako društveno, verbalno, adekvatno reagirati, kako poticati i sudjelovati u pozitivnim socijalnim interakcijama, a to sve ostvarujemo kroz jezik i nema drugog načina, zato je verbalna, socijalna, pozitivna situacija. Znači, nama jezik treba da bismo mi učili ova poželjna oblike ponašanja koje su vam potrebne za prijateljstvo, da biste postali prosocijalno prihvatljivi u različitim kontekstima, odnosno da počnete pokazivati težnju da pomognete drugima. Znači, ta obilježja se uče isključivo i samo kroz jezik. Znači, veza između jezika i prijateljstva nije izravna, nego je posredovana preko ponašanja i prosocijalnog ponašanja. Znači, jezik će velikim dijelom definirati ta obilježja. Ako njih nemate, ne možete onda niti ostvariti prijateljstvo. Studija također naglašava da veće poteškoće u uspostavljanju prijateljstva imaju djeca sa receptivnim jezičnim teškoćama, kojima je znači još puno teže nego djeci sa ekspresivnim stupati u takve konverzacije i takve socijalnu interakciju ostvarivati, i ona djeca koja imaju
laički rečeno teže jezične teškoće, odnosno ona djeca koja vam se na Gaussovoj krivulji smještaju puno niže od -1,25 standardne devijacije, znači djeca koja su recimo na -2 standardne devijacije, daleko teže ostvaruju prijateljske odnose nego djeca koja su nam bliže ovoj granici urednosti. Gina Ramsden se pozabavila i pitanjem gdje se to nasilje nad djecom s razvojnim jezičnim teškoćama najviše događa i promatrala je skupine djece s jezičnim teškoćama koji su se obrazovali u osnovnim redovnim školama i nisu imali nikakav oblik podrške učenju. Zatim je imala skupinu djece koja se školovala u osnovnoj školi, ali su imali dodatne oblike podrške u učenju, individualizaciju. Skupinu djece koja je polazila jezične odjele, to su language units koji postoje u Velikoj Britaniji, koji su pri redovnim školama, i posebne jezične škole, primjerice kao što imamo našu školu pri Poliklinici Suvag. I u ta 4 različita obrazovna konteksta promatrala je gdje se događa najviše nasilja nad djecom sa razvojnim jezičnim poremećajima i pokazala je da ga najviše djeca doživljavaju u redovnim osnovnim školama, odnosno da su u redovnim osnovnim školama takva djeca najmanje zaštićena. Ono što je također jako bitan podatak, inače i meni jako zanimljiv, pa bih ga htjela podijeliti s vama, istraživanja pokazuju da u školama postoje zaista hotspots, znači vruće točke, vruća mjesta na kojima se događa nasilje i najviše nasilja se događa za vrijeme odmora i to na igralištu. Kad su istraživanja promatrala longitudinalno, koja su se bavila ciljano nasiljem, kad su promatrale količinu nasilja koje se događa i ispitivali su paralelno s time i percepciju učitelja, koliko oni percipiraju da zamijete i reagiraju na bilo koji oblik vršnjačkog nasilja, zanimljiv je podatak da učitelji misle da puno više zamijete tog nasilja nego što ga zaista zamijete. Istraživanja pokazuju da tek manje od 20% svih oblika nasilja koji se dogode primjerice na igralištu učitelji uspijevaju zabilježiti i reagirati na njih. Znači, daleko je veći prostor onih oblika u kojem učitelji ih uopće nisu percipirali i nisu svjesni. A njihova percepcija da su oni djelovali je daleko veća od stvarnosti, od onoga što je empirijski, objektivno pokazano u tim studijama. U studiji Gine Conti ona navodi da čak 17% djece sa razvojnim jezičnim poremećajem je izvijestilo u tom njezinom istraživanju da su bili žrtva nasilja u srednjoj školi, od čega je njih 13% kontinuirano od početka 1. razreda doživljavalo neki oblik vršnjačkog nasilja. I ono što sam već rekla na samom početku i ona to dokazuje u svojoj studiji, da je to vršnjačko nasilje pozitivno povezano sa vršnjačkim odbijanjem. Znači, čak i kod uredne djece ne morate imati neku teškoću, biti dijete s teškoćom u razvoju, i kod djece koja su urednog razvoja također se događa vršnjačko nasilje i upravo je najčešći razlog zašto do toga dolazi nezaštićenost od drugih vršnjaka i izoliranje, odbijanje pojedinaca da sudjeluju u društvenom životu u nekom razrednom okruženju. Djeca s razvojnim jezičnim poremećajem definitivno najviše doživljavaju verbalnog nasilja, vrlo često ih se ismijava kad nešto pogriješe, kad im ne ide, kad ne čitaju tečno u 5., 6., 7. razredu, nazivaju se neprimjerenim nadimcima, pa su glupi, retardirani i tako dalje. Verbalno ih se stalno zadirkuje na njihove odgovore i u konačnici zaista ih se zapostavlja u društvenim tim odnosima. Niz istraživanja pokazuju da su posljedice takvoga ponašanja u školskoj i vrtićkom razdoblju kod osoba u odrasloj dobi sa razvojnim jezičnim poremećajem upravo da te osobe puno češće pokazuju znakove tjeskobe, depresije, socijalne izoliranosti, poremećaja ličnosti i znakove naravno agresivnog ponašanja. Zanimljivo je pitanje, a kako roditelji, kakva je roditeljska perspektiva na sve ono što se događa u mentalnom zdravlju njihovog djeteta sa razvojnim jezičnim poremećajem, mijenja li se slika roditelja u njihovoj toj perspektivi, odnosno roditelji koji su krenuli ovaj naš sustav traženja podrške, potpore, uopće pitanja što se događa s mojim djetetom i koji tu svoju, ajmo reći, jezičnu komunikacijsku povijest
Započinje sa pričom, ali vaše dijete nema dobre jezične vještine, ali vaše dijete nije komunikacijski uspješno, ali vaše dijete ne uspijeva čitati i pisati onako kako mi to očekujemo za njegovu kronološku dob, vaše dijete ne usvaja i ne ovladava novim sadržajima tako uspješno upravo zbog loših jezičnih djelatnosti. I znači ta zabrinutost od koje roditelji kreću sa 6, 7, 8, 9 godina djetetovih definitivno se mijenja u adolescentskoj dobi. Roditelji općenito djece s bilo kojom teškoćom u razvoju daleko, statistički pokazano, daleko više su zabrinuti za budućnost djeteta nego što su to roditelji djece koja nemaju poteškoća u razvoju. Te teže teškoće, što su teškoće veće, zabrinutost je naravno veća, pa primjerice roditelji koji imaju djecu na spektru autizma puno više su zabrinuti nego što su roditelji djece sa Downovim sindromom koji zbog svojih obilježja emocionalnosti, srdačnosti, lakog sklapanja, prijateljstva i tako dalje, puno više i lakše i društvo prihvaća nego neko dijete koje pokazuje stereotipna, nepoželjna ponašanja, nema interese i tako dalje. Ponovo Gina Conti 2006. radi prvu studiju upravo vezano na pitanje kakva je percepcija roditelja o perspektivi djetetovog i školskog, akademskog i profesionalnog i emocionalnog razvoja. Ona provodi intervju sa 52 majke koje su imali tinejdžere, adolescente sa razvojnim jezičnim poremećajem i ono što one navode da ih najviše u toj dobi brine. Kakva će biti budućnost njihove djece? Hoće li oni uspjeti biti samostalni? Hoće li ih neko zaposliti, a mi danas znamo da je upravo zaposlenje jedno opravdana briga koju roditelji pokazuju i da američke studije na čelu sa Carlom McGregor pokazuju da ta djeca puno češće u odrasloj dobi ostaju bez posla, teže se zapošljavaju, nisu toliko poslodavcima prihvatljivi, pogotovo u ovom 21. stoljeću kad se traže jako dobre generičke vještine. Znači, generičke vještine prezentiranja, izaći pred slušateljstvo, koristiti se vlastitim jezikom, pisanja, promidžbe, marketinga, za što vam sve treba komunikacijske i jezične vještine. Kako će biti socijalne i emocionalne posljedice? Hoće li to utjecati na psihu mog djeteta? Hoće li moje dijete biti društveno izolirano u odrasloj dobi ili će ipak imati prijatelje oko sebe? Znači, pogledajte da se perspektiva što je ono što muči roditelje u doba adolescencije potpuno drugačije od onoga s čime smo krenuli u povijesti, što je primarni problem kod te djece. Znači, oni su daleko manje u tim godinama zabrinuti oko jezičnih, govornih i komunikacijskih sposobnosti, a puno više ih brine ono što je izravna posljedica loših upravo tih vještina. 2008. Gina Conti ponavlja svoju studiju, ponovo provodi intervju, ali sa 120 roditelja djece sa razvojnim jezičnim poremećajem i uspoređuje njihove podatke sa 118 roditelja, odnosno intervjua roditelja djece urednog razvoja i pokazuje da nema razlike između ove dvije skupine na varijabli obiteljski odnosi. Znači, kad roditelj djeteta sa razvojnim jezičnim poremećajem spozna kakva su obilježja, kakva je klinička slika njegovoga djeteta, što je to što ga muči, roditelji, odnosno obitelj, se uspije prilagoditi zahtjevima koje razvojni jezični poremećaji nose. Znači, stvore svoju obiteljsku dinamiku. Naravno da u toj promjeni obiteljske dinamike i prilagođavanja obitelji, pa sad morate odnesti dijete logopedu, pa morate na procjenu, pa morate puno više sjediti uz dijete i morate mu biti stalna podrška tijekom njegovog obrazovanja, ali roditelji tim izazovima uspijevaju se prilagoditi. Znači, obiteljski odnosi se uspijevaju sačuvati i u obiteljima sa razvojnim jezičnim poremećajima, ali naravno ne bez dalekosežnih posljedica. Ono u čemu se te obitelji razlikuju, znači obitelji djece s razvojnim i obitelji djece urednog razvoja, su upravo socijalni odnosi. Znači, upravo to što roditelj djeteta s razvojnim jezičnim poremećajem mora puno više vremena posvetiti obrazovanju, zakida njegov socijalni, društveni život, druženje, vrijeme vikendom, druženje sa njegovim partnerom, supruga i suprug. Znači, roditelji se moraju odreći određenog svoga vremena u korist djeteta, prema tome socijalni odnosi su definitivno nešto čemu se razlikuju. Razlikuju se i u nedostatku resursa zajednice, koji su naravno obiteljima s djecom s jezičnim teškoćama puno potrebniji.
različite grupe podrške, obiteljskog savjetovanja, vikend pomoći za djeci da im se pomogne u poučavanju, za učenje, stjecanje novih sadržaja, zašto roditelji očekuju da bi škola i lokalna zajednica trebali dati podršku, definitivno izostaje kod takvih obitelji. Djeca sa razvojnim jezičnim poremećajima u odrasloj dobi pokazuju, i to roditelji pokazuju zaista strah da će imati ograničenja u zapošljavanju. Unapredno se zna da neke struke nisu poželjne ako nemate dobre razvojne i komunikacijske vještine, razina samostalnosti i prepoznaju zaista da se definitivno mijenja sociobiheralno funkcioniranje njihovog djeteta. Pa evo, polako ja bi sad ovo zaključivala i nekako pokušala zaokružiti što su razlozi tome, tim svim posljedicama i utjecaj na mentalno zdravlje djeteta. Ja bih rekla da je to s jedne strane nedovoljna uključenost još uvijek djece s razvojnim jezičnim poremećajem u terapiju. Mi imamo još jako veliki broj djece koja nisu na vrijeme prepoznata, koje nije pružena podrška, djece koje se ne može osigurati logopedska terapija čak i onda kad su prepoznati jer žive u sredinama u kojima nema logopeda koji će im dati adekvatnu podršku. A s druge strane još uvijek nedovoljno istraživanje o razvojnim jezičnim poremećajima i upravo ono što sam na početku rekla, da mi je jako žao da mi uopće nemamo niti jedan podatak o posljedicama koje razvojni jezični poremećaj ostavljaju poslije u adolescentskoj i odrasloj dobi. Jedan od razloga je upravo to što nemamo osigurana financiranja sa državne ili bilo kojih drugih razina i još uvijek se ne prepoznaje važnost ove teme da bi bila financirana. Evo što kaže Morgan u svojoj britanskoj studiji, a Carla McGregor u američkoj i to u radu koji je objavila ove godine isto to potvrđuje što Morgan dobiva za Veliku Britaniju. Tko je to ko je uključen u pravilu u terapiju? U terapiju logopedsku su u pravilu uključeni više oni koji imaju izražene teškoće, znači koji i odgajatelji mogu primijetiti i roditelji jer je jako izražena, što znači da se dijete nalazi jako nisko na Gaussovoj krivulji. U pravilu su to jednojezični govornici, a zaboravljamo da danas upravo s ovim migracijama, azilantima, promjenama, lakim promjenama prebivališta i boravišta, mi sve više se suočavamo sa dvojezičnim govornicima koji isto imaju razvojni jezični poremećaj i njih jako malo zahvaćamo u terapijskom postupku. U pravilu su to djeca iz obrazovanijih obitelji koji mogu puno više u startu ponuditi resursa za njihovo napredovanje. Više su dječaci i djevojčice, međutim, zaključak nije pa dječaka ima više nego djevojčica. Znači, više dječaka ima razvojni jezični poremećaj nego djevojčice, što je točno. Međutim, ta prevalencija razlika u broju dječaka i djevojčica nije glavni razlog zašto su dječaci više uključeni u terapiju, nego je razlog upravo u slabijoj samoregulaciji. Znači, ona djeca, a to su najčešće dječaci, pokazuju nisku razinu samoregulacije. Znači, njihova sposobnost da prate i kontroliraju ponašanje koje je u funkciji kako odgovoriti na socijalne različite situacije i očekivanja, puno je više prepoznatljivo kod dječaka nego što je kod djevojčica. Ali opet je zanimljivo da je jedno obilježje ponašanja, odnosno samoregulacije, kognitivna jedna vještina, opet odražava ono što jezik u startu ne može odraditi, odnosno što je posljedica loših jezičnih i komunikacijskih vještina. Odličan rad i ja vam ga zaista preporučujem da ga pročitate, je napisala Dorothy Bishop 2010. godine sa vrlo zanimljivim nazivom Koji neurorazvojni poremećaji se financiraju i zašto. I ona u svojoj studiji kreće sa dvije vrlo logične hipoteze. Kaže, veća prevalencija poremećaja, bit će više istraživanja. Znači, što je poremećaj učestaliji u društvu, trebali bi očekivati da se taj poremećaj više istražuje. I druga njezina pretpostavka je veća težina poremećaja bi trebala dovesti do većeg broja istraživanja. A nažalost, Dorothy Bishop, nakon što je napravila meta-analizu i systematic review svih članaka objavljenih u bazi Web of Science u razdoblju od 2000 do 2009. ni jednu ni drugu hipotezu nije potvrdila.
Istu studiju koju je Bishop napravila 2010. Carla McGregor ponavlja u Americi i objavljuje ove godine rad u tome, samo što uzorkuje i analizira članke u razdoblju od 2010. do 2019. vjerujući da će se rezultati značajno promijeniti. Međutim, rezultati se nisu promijenili i ona potvrđuje isto ono što je potvrdila Dorothy Bishop 2010. godine. Pa primjerice, fragilni X sindrom, poremećaj sa spektra autizma, dispraksija, cerebralna paraliza, Touretto sindrom i tako dalje. Svi ti poremećaji imaju puno manju prevalenciju nego što imaju razvojni jezični poremećaj kojih ima 7,6% u općoj populaciji. Svi ovi poremećaji su puno bili više daleko, statistički značajno daleko financirani i više objavljeno radova o njima nego što je to bio slučaj sa razvojnim jezičnim poremećajima. Čisto ovako, evo podatak, mi smo u 2020. godini, znači samo u ovoj godini, na odsjeku za logopediju prijavili 2 projekta prema Hrvatskoj zakladi za znanost, a da ne kažem da od 2015. godine i 2017. učestalo prijavljujemo i pokušavamo dobiti projekte na državnoj razini i nismo u tome do sada uspjeli unatrag 4-5 godina, ali evo čisto podatak za prošlu godinu, odnosno ovu godinu 2020. Prijavili smo projekt sa hrvatsko-slovenskom bilateralom u kojoj smo se htjeli baviti razvojnim jezičnim poremećajem u hrvatskom i slovenskom kontekstu, gledati ulogu obitelji i drugih čimbenika na razvoj, jezični razvoj kod te skupine djece, koji bi zaista vodio jednim svojim dijelom prema pitanjima kakve su psihoemocionalne posljedice jezičnog poremećaja u hrvatskom kontekstu. I drugi poziv na koji smo se aplicirali zajedno sa Institutom za društvena istraživanja bio je u travnju, u jeku najvećeg lockdowna, kada je Hrvatska zaklada otvorila projekte vezane samo za COVID. Tada smo zajedno sa Institutom za društvena istraživanja prijavili projekt koji je imao cilj ispitati što se događa na obrazovnim i psihosocijalnim posljedicama, što je COVID i online nastava učinila, a onda je se nas u tom projektu specifično zanimalo što se događalo sa našom djecom s razvojnim jezičnim poremećajima i sa disleksijom, znači kako su ta djeca proživjela ovaj novi preokret u online, kakva je bila podrška, kako su djeca uspijevala naučiti sve te nove i ovladati svim tim novim sadržajima. Nažalost, Hrvatska zaklada u ovoj godini uopće nije prepoznala važnost da bi se na nacionalnoj razini financirali ti projekti i ulagalo uopće u posljedice obrazovne, akademske, psihosocijalne, behavioralne posljedice koje jezik i slabije funkcioniranje u komunikaciji imaju. I ja bih za kraj samo zaključila što mi možemo učiniti. Prvo, ono što ja osobno zaista mislim da bismo trebali napokon početi rabiti jedinstvenu klasifikaciju. Mi još uvijek imamo različitu terminologiju za istu kliničku sliku i različite dijagnoze još uvijek izlaze. Naravno, one jesu vezane uz klasifikatore, šifre koje logopedi koriste u zdravstvenom sustavu, ali bismo svi trebali zaista imati vrlo jasnu sliku za sebe što je to i koja to obilježja definiraju kliničku sliku razvojnog jezičnog poremećaja. Ja se zaista nadam da će sa službenim izlaskom MKB 11, a ICD-11 još već dugo godina, od 2018. se kotrlja i izrađuje, u toj novoj klasifikaciji će razvojni jezični poremećaj, developmental language disorder, biti zaista propisan kao jedinstvena dijagnoza u tom šifrantu i da ćemo s time zaista promijeniti dosadašnju našu praksu da svak tu kliničku sliku nekako zove na svoj način, pa je to malo jezične slabosti, pa su nerazvijenosti, pa su govorni, nego da zaista nam je jasno o kojoj kliničkoj slici govorimo. Ono što bismo zaista kao posebice Hrvatsko logopedsko društvo trebali raditi, a to je na zagovaranju uvođenja vrlo jasne obrazovne kategorije, nešto što je Velika Britanija upravo učinila za tu djecu i svrstava ih u svom obrazovnom nekakvom šifrantu u kategoriju djeca s jezičnim, govornim i komunikacijskim potrebama. Time se vrlo jasno u Velikoj Britaniji definira koje potrebe u prilagodbama i poučavanjima ta djeca trebaju imati i ko je za te prilagodbe odgovoran. S druge strane, čuva se onaj medicinski, ja znam da naš obrazovni sustav to ne voli, ali zaista se čuva uzrok što je glavni problem zašto dijete ne čita, ne piše, što je glavni problem zašto dijete ima onda specifične teškoće u učenju.
Također trebali bi raditi na osiguravanju kontinuiteta ove dijagnoze razvojnog jezičnog poremećaja. Kad i sami malo ovako razmislite, onda tu dijagnozu vrlo često smo skloni postavljati u predškolskom razdoblju, a onda ona odjedanput nestane u školskom sustavu, što znači da definitivno bismo morali djelovati na obrazovni sustav i na politiku obrazovanja, da taj razvojni jezični poremećaj koji je kontinuirani i cjeloživotni i dalje ostane prepoznatljiv u osnovnoškolskom i srednjoškolskom sustavu. Također, a to i Katala iz studija naglašava, trebali bismo razviti jednu nepristranu mjeru za određivanje socijalnih i obrazovnih ishoda. Znači, ne smijemo više, pogotovo kad govorimo o adolescentima i djeci u višim razredima osnovne škole, ne smijemo zaboravljati na njih. Mislim da je terapijski naš posao završio sa 4. razredom osnovne škole, nego bi trebala se naša logopedska perspektiva u njihovom radu promijeniti i biti više fokusirana upravo na ove socijalne i obrazovne posljedice i emocionalne koje razvojni jezični poremećaj dovodi. Trebamo težiti da ovaj još uvijek nedovoljno vidljiv poremećaj postane što vidljiviji i u društvu što jasniji. I naravno povećati općenito svjesnost o razvojnom jezičnom poremećaju i posljedicama koje on ostavlja na osobni profesionalni razvoj tog djeteta i na njegovo mentalno zdravlje. Danas je jedan način kako promoviramo te posljedice na mentalno zdravlje, ali to je kontinuirani posao i posao koji zahtjeva zaista angažman svih nas i roditelja i učitelja, znači ne samo nas logopeda, nego i svi oni koji su u izravnom radu sa djetetom izvan same logopedske terapije. Evo, za kraj ja vam zahvaljujem i molim vas da budete aktivni i da ostanemo vidljivi. Hvala lijepo. Evo, ja zahvaljujem profesorici Kuvač-Kraljević na jednom jako korisnom i nadasve zanimljivom predavanju. A obzirom kako imamo predviđenu točku rasprave na kraju ovog skupa, ja bih vas zamolila da svoja pitanja, komentare možete pisati u chat, pa ćemo kasnije na njih odgovoriti, odnosno profesorica Kuvač-Kraljević će odgovoriti. Vidjela sam da su pitali neki u chat za dostupnost materijala, to ćemo isto kasnije. A ja bih da sad zapravo krenemo na iduće predavanje koje će nam održati kolegica Nika Vukelić, magistra logopedije i ambasadorica u kampanji. Ona će nas pobliže upoznati sa ovogodišnjim obilježavanjem Dana svjesnosti o razvojnom jezičnom poremećaju u svijetu i kod nas, pa evo ja prepuštam riječ kolegici Niki. Hvala Jasnika. Evo, čuli ste ukratko o meni. Ja sam inače magistra logopedije i radim u dječjem vrtiću Košnica u Zagrebu. Prošle sam godine održala isto prezentaciju na ovu temu, s tim da ću ove godine se malo više fokusirati na ono što smo mi napravili ovdje u Hrvatskoj. Sad, evo ga ovako, samo sekundu da podijelim ekran. Samo malo. Sekundicu. Evo, ok. Znači ovako, kampanja RAD-LD se nekada, kad je krenula u samom svom početku, zvala RALI. To je samo bitno naglasiti, čisto da ćete možda negdje vidjeti na nekakvim društvenim mrežama kampanje RAD-LD taj naziv RALI i oni sami ga spominju čisto zato što su krenuli na taj način se vizualno predstavljati, međutim danas je to znači RAD-LD. Što se tiče osnivačica kampanja, to su ove gospođe ovdje na slici. Nika, oprosti, ne vidi ti se ekran, nije podijeljen. Sorry, stisnula jesam, samo se... Evo, pokušaj ponovo. Ok, pardon. Samo malo. Ok, share. Dobro, jel se sad vidi? Vidi se. Vidi se, ok, dobro. Okay. Znači, ono što sam bila rekla je znači ta RALI kampanja, znači tako je bio izgledao logo, međutim danas to izgleda ovako, znači RAD-LD. Što se tiče znači osnivačica kampanja, to su ove ovdje gospođe na slici. Među imenima ćete vidjeti neki koje je profesorica Kuvač-Kraljević spomenula. Znači one su u principu, kako su bile znanstveno aktivne, odlučile su da je zapravo vrijeme da se nešto poduzme po pitanju vidljivosti i zagovaranja ovog poremećaja.
Danas, znači, kampanju vodi Međunarodni odbor Rade LD-a koji se nalazi u ovih 5 zemalja. I evo redom, znači vam se pojavljuju imena i slike njihove. Evo tu mogu recimo izdvojiti ovu Carlu McGregor koja provodi puno istraživanja od koje nekih i profesorica spomenula. I dosta je aktivan u Australiji gospodin Sean Ziegenfuss. On je čak i pokrenuo jedan svoj zasebni projekt koji se zove DLD projekt gdje imate isto dosta korisnih informacija. I zapravo tu sam htjela naglasiti, zapravo vidite, to je 6 osoba koje vodi kampanju koja je na međunarodnoj razini, što je stvarno zapravo jako impresivno ako uzmete u obzir da žive u svim tim različitim zemljama i u različitim vremenskim zonama. Što se tiče znači, tijeka razvoja uopće te cijele kampanje, to je jedna lenta koju sam isto prošle godine bila predstavila, pa čisto da kratko prođemo. Znači 2011. je cijela priča se zakotrljala s tim da je znači, krenulo se sa nazivom Rally. 2012. su pokrenuli kanal na YouTube-u na kojem su dosta aktivni i danas. A 2017. se krenulo prvi put obilježavati Međunarodni dan svjesnosti u svijetu. 2018. je bio drugi, s tim da vidite ove znači, sličice pokazuju zapravo različite teme, je svaka godina je zapravo imala svoju neku temu pod kojom se obilježavao taj dan. A 2019. znači prošle godine smo se i mi priključili toj priči, pa smo zapravo prvi put mi u Hrvatskoj obilježili dan, a u svijetu je to bio 3. po redu. I evo ove godine znači je to 4. po redu u svijetu i druga godina za redom da mi to obilježavamo i ovdje kod nas. E sad, zašto uopće to radimo? Znači, zašto izmisliti Međunarodni dan svjesnosti o razvojnom jezičnom poremećaju i zašto uopće obilježavati? U principu, kao što ste mogli čuti i u prethodnom predavanju, poremećaj je zapravo dosta ozbiljan, može nositi dosta ozbiljne posljedice po osobu i po njezinu obitelj i zapravo je vrlo učestao. A nije toliko zastupljen i nije toliko vidljiv koliko možda neki drugi poremećaj. Isto tako je bitno ga, znači sa ovom nekakvom guranjem u javnost, ga razlikovati, odnosno naglasiti tu razliku naspram drugih nekih poremećaja, poput recimo disleksije, koja možda često zna biti zbunjujuća kao pa kako ima, ne znam, je li ima disleksiju ili ima razvojni jezični poremećaj. Znači to su dva recimo zasebna poremećaja, međutim oba su jezično utemeljena. Također, znači, ono što je profesorica spomenula, znači da koristimo tu dijagnozu RJP, razvojni jezični poremećaj, sami mi, logopedi unutar znači, svoje struke i da tako ga i zapravo prezentiramo prema javnosti. I ono što je zapravo jako bitno, a to je da i kod tih samih osoba koje imaju RJP, da izgradimo nekakvu jednostavno snagu i da oni sami nađu tu snagu u samom sebi, da sami krenu promovirati i zagovarati jedan pozitivan stav prema ovom poremećaju. U tom smislu su kolege iz kampanje Rade LD napravili jedan jako veliki napredak i korak, jer su uključili jako puno obitelji i djece, pa čak i odraslih ljudi sa RJP-om. Evo baš koristim sad priliku, evo tamo kako smo mi krenuli sa ovim našim predavanjem, sad u 1, su objavili na svom YouTube kanalu jedan video o RJP u odrasloj dobi. Pa si možete pogledati, budem vam i pokazala otvorila sam link. I znači jednostavno želimo suzbiti nekakvu stigmu koja uvijek bude prisutna kad god je nekakva različitost u pitanju. Što se tiče nekakvih, ajmo reći, znanstvenih istraživanja, recimo De Wilbis i Lee su napravili jednu analizu povijesti pretraživanja pojmova autizam, Aspergerov sindrom, koji danas se više ne koristi kao terminologija, međutim u ovom periodu u kojem su oni istraživali je bio prisutan, i pojam ADHD. I ustanovili su da se interes povećava za ove pojmove svakog travnja kad je riječ o autizmu, odnosno svakog listopada kada je riječ o ADHD-u, dok se kasnije opet smanjuje, jer su to zapravo mjeseci svjesnosti o tim poremećajima.
I kroz 10 godina je popularnost ovih, odnosno pretraživanja ovih poremećaja porasla za čak 26%. Znači, ispada da ipak ima nekakvog smisla ovo sve raditi, znači pokretati nekakvu kampanju i dizati tu svjesnost na ovaj način. Pokazalo se, eto recimo baš konkretno za autizam, znači da kada su rađeni nekakvi televizijski prilozi u mjesecu travnju na tu temu autizma, znači da je to dovelo do veće učinkovitosti same kampanje i vidljivosti. Što se tiče obilježavanja u svijetu, to je Jasminka već spomenula, znači to su ovi događaji gdje različite, najčešće su nekakve građevine u pitanju, se osvijetle u boje ljubičaste i žute, znači što su službene boje kampanje. Inače, što se tiče baš samih boja, nekoliko me ljudi pitalo zašto baš ljubičasta i žuta, pa sam ja pitala voditelje Rad LD kampanje. U principu nema neki poseban razlog zašto baš te dvije boje, osim što nisu bile toliko korištene u toj kombinaciji kada je riječ o nekim drugim poremećima, pa eto, jednostavno su izabrali iz praktičnih razloga i dobar je nekakav kontrast. Sada ćete vidjeti jedan popis, nećemo ništa sad tu posebno prelaziti kroz to, znači vidite popis građevina, znači nekakvih lokacija gdje će se obilježiti, odnosno danas, već sad koji je, ovisno o vremenskoj zoni, će se obilježiti ovaj dan sa paljenjem svjetala ljubičastih, odnosno žutih. Tu sam istaknula bila ovaj BC Place u Vancouveru, sad ćete vidjeti zašto. Evo, znači, samo da kratko pređemo, znači imate tu Kanadu, Irsku, Australiju, SAD i Ujedinjeno Kraljevstvo, znači u principu se radi o 54 lokacije u ukupno 5 zemalja svijeta, a ne znam da li ste možda uspjeli primijetiti, jako je u ovom segmentu jako ove godine jaka Irska. Evo recimo ovdje su konkretno navedena sve lokacije u Irskoj gdje će oni na današnji dan osvijetliti znači neke svoje znamenitosti u ljubičasto i žuto. Ovo sam istaknula, ovaj BC Place u Vancouveru, zato što je ovo jedan stadion koji ima takozvani taj Northern Lights display i onda sam išla gledati na njihovoj stranici, konkretno imaju, znači za cijeli mjesec imaju točno popis svaki dan koje boje svjetala koriste, s obzirom na to što žele podržati, znači kakvu svjesnost kojeg poremećaja ili čega li već žele podržati, što je jako, jako lijepa inicijativa. Što se tiče znači, promocije kampanje Rad LD, znači te kampanje na međunarodnoj razini, u principu tu je glavna web stranica, znači na radld.org su prisutne apsolutno sve informacije. Ovdje konkretno, ako kliknete na ovaj DLD Awareness Day, ćete naći pod Resources, Materials i ne znam kako već glasi dalje, materijale koji su prevedeni i na hrvatski jezik. To su nam baš evo prije nekoliko dana javili da su podignuli ove naše činjenice i postere na hrvatski jezik. A ovdje pod ovaj Developmental Language Disorder ćete naći informativni letak o REP koji smo prošle godine profesorica Kovač-Kraljević i ja prevele na hrvatski jezik. Što se tiče nekih drugih društvenih mreža, ova Rad LD kampanja je jako aktivna na Facebooku, a osobito na Twitteru. To ćete vidjeti zapravo sad kad dođemo i na našu kampanju, pa ću se malo više osvrnuti na taj Twitter. A kao što sam već prije spomenula, na YouTubeu objavljuju jako puno videa na tu temu i velim, stvarno se trude vrlo. Ovo gore sam navela ove hashtagove, sad zašto su oni zapravo bitni? U principu vi kada nekakvu objavu stavite recimo o razvojnom jezičnom poremećaju, poželjno je da na društvenim mrežama koristite hashtagove kako bi zapravo se na jednom mjestu okupilo što više nekakvih izvora informacija, materijala o samom tom poremećaju. I u principu tako se i umrežavate. Znači recimo evo konkretno baš sam sad primijetila na Instagram našem profilu, jako puno drugih profila, znači koji isto zagovaraju razvojni jezični poremećaj u drugim zemljama, su nas kao označili, obilježeno, tegali i zapravo na taj način se stupa nekako u kontakt i ta se svjesnost širi. Sad što se znači događa kod nas? Kao što sam spomenula, prošle godine smo prvi put mi obilježili ovaj dan u Hrvatskoj. Cijela priča se zakotrljala s time što su nas zamolili da prevedemo taj informativni letak
o razvojnom jezičnom poremećaju koji evo vidite na 2 stranice i velim dostupan je i na ovom linku koji je tu označen, a i ono što sam pokazala na web stranici Rade LD-a. Te je održan stručni skup na ERF-u, s tim da je slogan, odnosno nekakva tema prošle godine bio kao RJP, ti i ja. Ove godine smo to malo podigli ipak na višu razinu, znači ovo je druga godina za redom. Tu smo sad, znači opet smo se bacili na prevođenje, pa smo preveli te postere i činjenice, to je ovo što ste imali prilike vidjeti na društvenim mrežama što smo objavljivali. I evo sad je u tijeku dodavanje ovih titlova za promotivni video. Možda ste primijetili, u ponedjeljak je taj video su voditelji iz Rade LD kampanje to pustili. A mi ćemo sad evo dodati u taj video i naše titlove, tako da bude dostupno to i na hrvatskom. Sami smo pokrenuli kampanju, znači koju smo zapravo doslovno preveli ovaj naziv Rade LD i tako da ona glasi PSRJP. Izrađen je vizualni identitet kampanje, što je jako, to bi se ono istaknulo kao jednu od vrlo bitnih stvari. Tu nam je jako pomogao gospodin Marko Belić, kojeg je Jasminka spomenula, jer je u vrlo kratkom roku i stvarno vrlo profesionalno to odradio, da to ipak izgleda jednostavno baš ono podigne cijelu priču na jednu višu razinu. I isto tako bitno je to da smo pokrenuli te profile i stranice na društvenim mrežama kako bismo podignuli vidljivost i zapravo ja sam se sama isto iznenadila koliko, odnosno sad sam po prvi put skužila što znači viralno, znači baš sam na svoje oči vidjela, znam da mi je mobitel zvonio cijelo vrijeme koliko je bilo nekakvih poruka, lajkova, objava, dijeljenja i tako dalje, tako da stvarno društvene mreže su jedan jako moćan alat što se tiče dizanja svjesnosti o nečemu. Što se tiče naše kampanje, znači evo ovo su naše znači, stranice, odnosno profili na društvenim mrežama. Evo sad sam zadnje prije jedno sat vremena izvukla podatke kakve su nam brojke. Znači na Facebooku imamo 910 lajkova, odnosno 972 pratitelja, što je stvarno izvanredno, s obzirom da smo evo cijelu priču pokrenuli tako negdje, čini mi se sad već krajem 9. mjeseca. Na Instagramu nešto manje, 214 pratitelja, ali sad smo, baš sam jučer gledala, nismo već imali niti 200, sad već imamo preko 200, što je jako lijepo. I na Twitteru imamo doduše sada najmanje, imamo 26 pratitelja, a ono što bih vam htjela istaknuti kod Twittera. Twitter je jedna fenomenalna stvar na koju ja zapravo uopće nisam bila svjesna. Znači, imate, zapravo Twitter vam omogućava da vrlo brzo dođete do nekakvih onih najbitnijih, sažetih, konkretnih informacija. Primjerice, jako puno recimo ovih profesorica, ovih osnivačica kampanje su također aktivne na Twitteru. Recimo, evo sad ću vidjeti, ne znam da li će se uspjeti podijeliti ekran, samo sekundu da vam to pokažem. Samo malo. Sad ćemo vidjeti hoće li to ići. Samo malo. Htjela sam pokazati, dobro, nisam sigurna sad da li hoće li htjeti ili ne. Recimo, konkretno, na primjer, Dorothy Bishop je isto aktivna na Twitteru, pa mi je baš bilo onako jako lijepo za vidjeti kad je podijelila neku našu objavu, naše kampanje na svom profilu. Tako da stvarno jako brzo dođete do bitnih informacija, tipa sami znanstvenici objavljuju svoje članke na Twitteru. Znači kažu, ljudi, evo ja sam provela neko istraživanje i evo izbacili smo članak, pa pogledajte. Jako puno webinara koji su čak i besplatni se održavaju, odnosno objavljuju se na Twitteru, tako da eto, svakako preporučujem da se i tu aktivirate. Što se tiče nekakvog maila, imamo taj službeni mail. Za sad još ne dobivamo nikakve mailove, ali u principu to je službeni mail, svakako nam se možete javiti. Ono što nam je jako drago da su nam se krenuli javljati i roditelji, što je zapravo poanta ove priče, da stupimo u kontakt sa osobama koje imaju RJP i sa njihovim obiteljima. Ono što nam je u planu za dalje sad YouTube kanal, to je kad krenemo sad evo te videe malo više prevoditi, pa ćemo ih onda objavljivati na kanalu. Ok,
to smo prošli. Što se tiče znači, nas, ambasadora ove naše kampanje, nas 3 smo znači, ovdje iz Zagreba, znači profesorica Kovač-Kraljević, Jasminka Čabuđić-Čajko i ja. A što se tiče ostalih dijelova Hrvatske, imamo kolegice tvrtku Gersner u Osijeku, Maju Kelić u Rijeci, koja je trenutno na studiju logopedija pri sveučilištu u Rijeci, i kolegicu Luciju Piplović u Splitu. Tako da eto, ako u principu imate nekakvu ideju, a iz tih ste gradova ili iz neke okolice i zapravo želite nešto pokrenuti u svojoj nekoj bližoj okolini, možete se zapravo javiti kolegicama, znači i jednostavno stupiti u kontakt s njima, jer je u principu da se svi povežemo i da nekako zajedničkim snagama radimo na toj vidljivosti. Što se tiče nekakvih planova za budućnost, plan nam je znači ovu kampanju održavati aktivnom tijekom cijele godine, jer se zapravo pokazalo da nekakva dugotrajnija kampanja ima više smisla i učinkovitije od nekakve jako velike, ja vam reći razvikane, ali koja je kraćeg trajanja. Ono što nam je dosta bitno i što želimo je da uključimo znači, sve osobe sa RP-om i njihove obitelji kako bi zapravo mogli jednostavno iz prve ruke čuti o iskustvima svakodnevnog života s RP-om. Znači, jer mi koliko god naravno da jesmo upoznati i radimo sa tim ljudima, ali mislim da je vrlo vrijedno kada neko jednostavno iz svoje perspektive opiše kako to izgleda na nekoj svakodnevnoj razini. Također želimo dalje nastaviti, odnosno ostati u kontaktu sa međunarodnom kampanjom Rad LD. Oni su nam stvarno bili od velike pomoći i imamo odličnu suradnju s njima, tako da smo im stvarno zahvalni na svim materijalima koje su nam pružili. I naravno nekakav plan za dalje je da povećamo medijsku vidljivost, znači tu ćemo se više angažirati u tom segmentu da stupimo u kontakt sa različitim medijima. Također jedna od dobrih ideja bi bila zapravo da se organizira nekakva crowdfunding kampanja, znači nekakve donacije, jer zapravo mi ovo sve radimo volonterski. Znači i ambasadori znači, na ovoj međunarodnoj razini, znači u kampanji Rad LD, i svi mi ovdje ambasadori ove naše kampanje PSRP odrađujemo sve ovo volonterski, a zapravo troškova uvijek nekako ima, recimo evo samo da isprintate nekakve postere ili ne znam tako da je nešto takve nekakve stvari, jednostavno tekući troškovi su tu, tako da nam je to isto nekakva želja za u budućnost. I eto, to je u principu to, skratko i sažeto. I eto, hvala vam puno što ste nam pružili ovakvu podršku. Nismo ni sami zapravo mislili koliko će se brzo i toliko jako ova cijela priča zakotrljati. I evo, to nam je jako, jako drago. Hvala. Evo, ja zahvaljujem kolegici Niki na jednom informativnom predavanju, znači o svim važnim događajima koji su se kod nas dešavali vezano uz Dan svjesnosti o razvojnom jezičnom poremećaju. Sad je došlo vrijeme za pitanja i raspravu, pa ukoliko ima netko pitanja, neka za kolegice, možete ih slobodno pisati u chat. Ja sam vidjela da je netko pitao za materijale, znači ovako, cijelo ovo predavanje sve se je snimilo, te će biti materijali svima dostupni, eto čisto da to znate. I isto tako sad će kolegica poslati potvrdnicu u chat, tako da si ju može skinuti netko kome je potrebna potvrdnica. Pa sad ne znam, je li ima nekih pitanja možda? Nema. Pa ako nema pitanja, ja bih svima, samo malo čekajte da kolegica pošalje potvrdnicu, samo malo. Evo, poslala je. Odlično, pa si ju svi možete skinuti. Eto, ako nema nikakvih pitanja, ja bih zahvalila svima vama koji ste bili prisutni. Žao nam je što je zapravo dosta ljudi se nije moglo uključiti, međutim, evo sve je snimljeno, to još jednom ponavljam da će materijali svima biti i ovo cijelo predavanje od kolegice Kovač-Kraljević i od kolegice Nike dostupno svima, pa će se svi moći to naknadno pogledati. Ono što još želim reći za kraj je da nas pratite i dalje.
pratite naše aktivnosti, uključite se i sami u podizanje svjesnosti o razvojnom jezičnom poremećaju i to možete učiniti čak na onaj najjednostavniji način, samo da izvjesite promotivne materijale u vašim ustanovama, u vašoj lokalnoj zajednici, znači ono što smo vam slali prije 20 dana na mail. Nadamo se da ćemo se iduće godine vidjeti uživo i do tada veliki pozdrav svima.